i veličanja voljenog vođe, HSLS je s 2200 članova održao svoj sabor. Javnosti smo jasno rekli da samostalno izlazimo na parlamentarne izbore, istaknuo je vršitelj dužnosti predsjednika Bjelovarsko-bilogorskog HSLS-a Alen Baščevan na konferenciji za novinare. A konferencija za novinare održana je u novim prostorijama Bjelovarskog HSLS-a. Podsjetimo, nakon nedavnog potresa u toj stranci i ostanka mladih bjelovarskih HSLS-ovaca u njoj, dotadašnje prostorije bile su im oduzete. Jači nego ikad, kažu, spremaju se osvojiti i političku scenu. Mislim da ljudima dosta derivata politike. HDZ je pokazao kako vodi državu ovih 7 godina, SDP je pokazao kako vodi grad Zagreb 10 godina i upravo iz tog razloga se pojavila jedna biračka apstinencija, međutim velikog broja birača, 40% ljudi je neopredeljeno. I upravo tu HSLS vidi svoju šansu nudeći građanima treći blok u državi koji ima konkretne prijedloge za sve segmente društva. Jedan od njih je i rješavanje pitanja regionalne i područne samouprave, točnije ukidanje županija koje su po njima skupi trom sustav. Gdje ja sa prihvaćanjem takvog jednog prijedloga i uvođenja takvog prijedloga direktno ostajem bez svog radnog mjesta, međutim smatrala i koordinacija i odbor za lokalnu i regionalnu samoupravu da Hrvatskoj ne treba 60 zamjenika župana koji koštaju samo kroz bruto plaće 2 milijuna kuna. Hrvatskoj je dostatno 5 regija, kažu, u koje bi se slijevalo 25% sredstava iz države decentralizacijom. Osvrnuli su se i na predstojeće izbore za mjesne odbore grada Bjelovara, gdje izlaze samostalno na 25 od 32 mjesna odbora. Na našim listima ima dosta nezavisnih ljudi, ima dosta ljudi koji su nedavno postali članovi HSLS-a. Veseli nas činjenica što je u zadnjih mjesec dana 70 novih ljudi ušlo u HSLS. Mahom su to studenti, mahom su to mladi ljudi. A ja nosim listu u mjesnom odboru Gudovac, ističe Hrebak, što smatram političkom hrabrošću, jer do sada, koliko pamtim, čelnici stranaka u svojim sredinama to nisu radili, bojeći se poraza. Kako bi konkurirale trgovačkim centrima, dio zagrebačkih tržnica radit će do kasnih večernjih sati.